Nećete vjerovati u posljednju bombu koju imam za reći. Odluka trenera Dinama u zadnjoj utakmici protiv Hajduka može ukazivati na budući transfer u klubu. Da, prijatelji moji. Jeste li spremni da dublje shvatite ovu priču? Onda znate što trebate napraviti, pretplatite se ovdje na kanal da ne propustite ni jednu novost. Sada ćemo pričati o Dinamu Zagreb i posljednjim promjenama koje se događaju tamo. Trener Bišćan je iznenadio sve svojim hrabrim izborom da u posljednjim utakmicama stavi mladog Topića na teren, preuzimajući mjesto iskusnog Petkovića. I znate što to može značiti? Da švicarski golgeter Drmić nije baš u dobroj formi, dragi moji. Vidljivo je da Bišćan cijeni Topića, ističući njegovu agresivnost i želju za pobjedom. I kao svaki dobar trener, voli imati kompaktnu obranu koja počinje od napadača. Samo se čini da naš prijatelj Drmić ne baš najbolje odgovara toj ideji, zar ne? Jadan Drmić čeka iščekujući što će Šimić odlučiti. Pa, hoće li Petković obnoviti ugovor s Dinamom Zagrebom? Jer ako se to ne dogodi, naš švicarski prijatelj može se ponovno pokazati kao važan igrač u momčadi. Ali ima još jedan detalj, prijatelji. Je li za Drmića i sam Dinamo ima smisla biti u toj nezahvalnoj poziciji trećeg igrača? Čak postoje izvori koji tvrde da ovaj momak zarađuje bogatstvo godišnje, ali igra tako malo. Komplikacija, zar ne? A sada dolazimo do dijela o transfernim glasinama koje kruže. Kažu da je Dinamo bio zainteresiran za Žana Vipotnika, ali čovjek je već odlučio otići u Francusku. A Bišćan, lukavac kakav jest, već je uočio Matiju Frigana. Taj momak može igrati i kao desno krilo i kao napadač, ali ako dođe, možete biti sigurni da će Drmić završiti na trećem planu. Evo, ekipa, pred ovom bombom, tko od vas navija da se Drmić vrati i zablista u Dinamu Zagrebu? Stavite like da pokažemo našu podršku. I to je to, ljudi. Budite uključeni na ovom kanalu da ne propustite nijednu novost o Dinamu Zagrebu i razvoju ove priče. I naravno, ne zaboravite se pretplatiti i uključiti obavijesti da ne propustite nijedno ažuriranje.